Odmah da vam kažem, ovo je hrvatska presica i onaj ko nije Hrvat neka napusti ovu dvoranu. 10 dana nakon isteka roka za predaju kandidacijskih lista za izbore za Europski parlament, svoju je listu predstavio i nezavisni kandidat Branko Đapić. No njega ne smeta što listu nije predao na vrijeme, pa je predstavio i svoj program. Zdravstvena skrb mora biti dostupna svima. Mora biti dostupna svima. Pogotovo ovima homoljudima, ovima homoseksualcima. Ti su ljudi bolesni, a oni se šeću ulicama i ne boje se niko da će se zaraziti. A što je bilo da ima neko kugu, da bi onda šećali ulicama? Takve ljude treba smjestiti u bolnice, takve ljude treba smjestiti u neke karantene, ustanove za to, komune, u Španjolskoj ima komune za takve stvari. Branko Đapić zalaže se i za zabranu kontracepcije i porezne olakšice za porno industriju, kako bi se popravila demografska slika Hrvatske, ali i za legalizaciju i onako legalnog pobačaja. Abortus je legalan, ali sad je tek znanstveno dokazano da život počinje krštenjem. Amen. Ovaj ekscentrični političar podržava sve oblike umjetničkog stvaralaštva osim kubizma, a da je on na vlasti u okviru besplatnog obrazovanja ukinuo bi plaće svim prosvjetnim djelatnicima. Hrvatsku kakvu vi zaslužujete. Ovo je početak moje koalicije i pad demokratije u Hrvatskoj. No iako smo od političara već navikli slušati i veće apsurde od ovih, Branko Đapić ipak nije stvarni kandidat za europske izbore, već samo ironiziranje hrvatske političke scene u režiji jednog satiričnog portala.